Dok se odluka drugostupanske komisije u Hrvatskoj još čeka, slovenska komisija danas je donijela odluku i Mireli Čavajdi odobrila prekid trudnoće iz medicinskih razloga. No ona će, kaže, pričekati odluku komisije KBC-a Zagreb, gdje je pozvana na magnetsku rezonancu. Čeka se inspekcijski nadzor u bolnicama koji je zbog ovog slučaja zatražio ministar zdravstva. Kristina Čirek. Slovenski liječnici kažu može, a hrvatski još nisu donijeli konačnu odluku o Mirelinoj sudbini. Na Rebru je na njihov zahtjev obavila dodatne preglede. Ona je jutros oko 9 ujutro primila mail kojom ju drugostupanjska komisija, odnosno KBC Zagreb, poziva na još jednu pretragu, odnosno da napravi magnetsku rezonancu. Termin je bio danas u 3.15, ona je došla na termin, to je sada obavljeno i sada čekamo nalaze i odluku drugostupanjske komisije. Ministar Beroš naredio inspekcijski nadzor u bolnicama kojima se Mirela obratila. Rezultata još nema. Mirelu nisu kontaktirali ni saslušali. Zdravstvena inspekcija Ministarstva zdravstva u postupku je obavljanja nadzora nad zakonitošću rada u kliničkoj bolnici Sveti Duh, kao i u drugim zdravstvenim ustanovama koje su primile zahtjev trudne pacijentice. Mirela je pomoć prvenstveno potražila na Svetom Duhu, gdje su svi ginekolozi već godinama u prizivu savjesti. Njihova prvostupanjska komisija rekla je da postoje medicinski razlozi za pobačaj, ali da oni zato nemaju stručnjake. Za gradonačelnika nedopustivo, a moguće rješenje vide u dolasku novog predstojnika klinike za ginekologiju Ratka Matijevića. Imajući na umu da gospodin Matijević je trenutno ili do sada je bio šef ginekologije na Merkuru, gdje se itekako obavljaju svi prekidi trudnoće na zahtjev žene, znači do 10. tjedna. Što nije slučaj, ponavljam, na Svetom Duhu godinama. Znači u tom smislu da očekujem da njegovo dovođenje ide u smjeru tih promjena. I dr. Matijević za RTL kaže ako bude predstojnik klinike da će sve biti po zakonu. U prijevodu, omogućit će pobačaj, ono za što se sada bori Mirela. Spremni smo na sve, s obzirom na to kako se situacija razvijala zadnjih dana. Međutim, očekujemo da će odluka biti u skladu sa zakonom koji je na snazi u Republici Hrvatskoj, odnosno da će se komisija fokusirati na utvrđivanje medicinskih činjenica o zdravstvenom stanju nje i njenog ploda. Odluka bi trebala biti donesena do kraja tjedna. Ako bude negativna, Mirela ide u Sloveniju.